nova knjiga u izdanju Svjetla riječi, kamenom satkana prošlost, srednjovjekovni bosanski gradovi, autora profesora Leonarda Valente. Knjiga predstavlja izvrsnu seriju o 55 srednjovjekovnih gradova na području današnje Bosne i Hercegovine. Gotovo izgubljeni u zaboravu, mnogi srednjovjekovni bosanski gradovi zranjaju pred nama i otkrivaju svoju ljepotu i značaj u burnoj povijesti bosanske države. Pored povijesnih podataka, svaki opis i prikaz grada protkan je i poetskim elementima, što daje poseban pečat opisanim mjestima. Knjigu poručite pozivom na broj telefona 033 726 200. Posjetite nas na adresi Zagrebačka 18 u Sarajevu ili u knjižarama Svjetla riječi u Vitezu i Livnu. Više informacija pronađite na našoj web stranici www.svjetlorijeci.ba.